Davno u starom Rimu, 63. godine prije Krista, Skribonius Largus je šećući plažom stao na električnu ribu. Pa mu je, kako je zapisao, nestala bol u zglobu. No za istraživanje veza između električne struje i zdravlja trebalo je pričekati barem još 2000 ljeća. Mada su od 16. do 18. stoljeća elektrostatski uređaj preporučivani protiv glavobolje i drugih vrsta boli u tijelu, a zagovarali su ih ljudi poput Benjamina Franklina. Danas se elektroterapija u medicini uobičajeno koristi za razne svrhe, od ubrzavanja zacjeljivanja rana i ozljeda pa do mišićne stimulacije tijekom rehabilitacija. Manje poznata dimenzija elektroterapije poznatija je kao bioelektrična medicina. Početak dugo je doktoru Raymondu Rifeu, vlasniku niza nagrade doktorata, zaslužnom za niz izuma koji se danas koriste u optici, elektronici, biokemiji i drugdje. Rajf, a paralelno i znanstvenik Lakovski na drugom kraju svijeta, ustanovili su da svaki patogeni organizam ima svoju smrtnu frekvenciju, te da se radiofrekvencijskim zračenjem patogeni organizmi mogu i uništiti. Ovo je otkriće tek krajem 80. godina 20. stoljeća pokrenulo relativno novu granu koja se zove bioelektrična medicina, a koja se koristi strujama sa specifičnom frekvencijom radi uništenja parazita u ljudskom tijelu. Odgovore na pitanja kako djeluje, kako se primjenjuje i dokuda se stiglo u razvoju bioelektrične medicine potražili smo ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Zvonimir Rudomino, konstruktor i inovator, između ostalog i medicinskih uređaja. Njegov opus možete pogledati na internetu pod šifrom RT17, što znači Remarkable Technologies 17. Dobro večer. Dobro večer. Tema emisije je bioelektrična medicina. Vi se time bavite barem 15 godina, ako ne i duže. Što je to uopće bioelektrična medicina i na kojim se principima zasniva kada pričamo o ljudskom tijelu i s koje perspektive se zapravo promatra ljudsko tijelo u sklopu bioelektrične medicine? Ovako, bioelektrična medicina je grana medicine, odnosno grana terapijskih tehnologija koja se odnosi na znači, liječenje i stimulaciju raznih bioloških procesa u organizmu putem električnih struja ili električnih polja, magnetnih polja, elektromagnetnih polja. Znači, u principu svaki signal koji postoji ima nekakav utjecaj na funkcioniranje živih stanica. I to se danas može vidjeti preko mobilnih telefona, znači za koje danas smo prilično sigurni da imaju dosta loš utjecaj, odnosno štetno zračenje. E sad, originalno je ta bioelektrična medicina započela, moglo bi se reći, još negdje krajem 18. stoljeća, čak i ranije, ali ozbiljnije prve radove su radili Volta i Galvani. Nakon toga, znači nekakvih sljedećih 40-50 godina, jako razmjerno malo je odrađeno. U vrijeme Faradeja negdje i do kraja 19. stoljeća dosta novih stvari je napravljeno. Međutim, naprosto je nedostajalo razumijevanje mehanizama kako to radi. Znači, neki od najpoznatijih konstruktora i inovatora koji su radili sa takvim tehnologijama su Tesla krajem 19. stoljeća. I kasnije, znači njegov u isto vrijeme negdje radio i francuski istraživač Darson Wall. Nakon toga više manje sve ostalo su samo razrade tih koncepata koje su oni već onda počeli primjenjivati. Znači, tijelo je nekakav električni sustav i sad možemo tu uvesti i pojmove koji su međusobno povezani. Upravo se i tiču ovih stvari kao što su kemijske metabolizam stanice, električne metabolizam stanice i slično. U ta rana vremena, 18. i 19. stoljeće, na čemu su se temeljili ti biomedicinski uređaji? Što su uopće pokušavali ili uspijevali liječiti i u kojoj mjeri imamo u stvari dokumentirana ta vremena dok je sve bilo više manje anegdotalno ili na temelju prakse, pokušaja, promašaja? Pa, u principu oni su originalno pokušavali naprosto metodom pokušaja i pogreške postići nekakve bioaktivne efekte, pozitivne, znači blagotvorne za organizam. Najčešće je to bilo tretman boli. Dan danas se znači elektroterapije najviše i koriste upravo u tom području i to možete najnormalnije vidjeti u svakom rehabilitacijskom centru medicinskom. Ono što razlikuje ovakve tehnologije, što znači utječu na više različitih segmenata metabolizma, ljudskog odnosno metabolizma stanice. I to je ono što ste spomenuli,
Znači električni život stanice, odnosno električna svojstva stanice i kemijska svojstva stanice fundamentalno nisu različita, znači povezana su. Možemo govoriti o elektrokemijskim reakcijama. Što znači da vi ako utječete sa nekakvim oblikom elektromagnetnog zračenja ili električne struje, vi možete mijenjati i metabolizam stanice, odnosno možete utjecati na njega pozitivno ili negativno. O kakvim se strujama radi? Recimo Tesla i taj čovjek Udin, za kojeg ja ne znam točno njegov opus, oni su uglavnom se bavili visokofrekventnim zavojnicama, a Tesla bio i poznat kao showman po pitanju struja. Da, Tesla je čak i projektirao nekoliko uređaja koji su bili ciljano namijenjeni isključivo za medicinu. On je o tome objavio i seriju članaka i predavanja održao krajem 19. stoljeća. On je pretežno koristio visokofrekventne struje i to prvenstveno zato što je otkrio da iznad neke određene frekvencije većina električna naboja ide površinom, znači kože, odnosno ne radi nikakva biološka oštećenja. Ono što radi dodatno uz to je blaga stimulacija živaca i zagrijavanje organizma. Znači to su bile nekakve najranije oblici diatermije, recimo. Odin je isto radio negdje u tom razdoblju, međutim, fundamentalno njegove se tehnologije ne razlikuju bitno od Teslinih, razlikuje se donekle konstrukcijski, čisto dizajnerski. Znači na način na koje su dobijali visoke napone i visoke frekvencije. Dobro, danas je znači elektroterapija, poznato je jedna uobičajena metoda, međutim, negdje početkom 20. stoljeća došlo je do razdvajanja, mogli bismo reći tako to djeluje kao dvije struje. Jedna struja koja danas živa i primjenjuje se u svakom rehabilitacijskom centru i druga koja je negdje poput ponornice potonula, nestala, povremeno ispliva pa opet upliva i danas je se može naći i izaziva puno pažnje, puno se njoj priča, spominje se puno pozitivnih efekata, kao i obično sve obavijeno pomalo velom nepoznanica, a taj dio priče počinje sa doktorom Raymondom Rifom, koji je spomenuti u najavi i koji je za ovu priču zapravo izuzetno bitan i nepresušno vrelo inspiracije i legendi i kontroverzi također. Ko je bio taj Raymond Rif? Što on u stvari radi, s kojih je područja dolazio i koji su to njegovi proboji, kako u tehnologiji, tako i u medicini? Pa ćemo doći sve do slavne Rifove cijevi, ali tko je on bio izvorno? Dr. Royal Raymond Rife je bio istraživač, znači koji je među prvima išao raditi sistematsko istraživanje utjecaja određenih frekvencija na patogene organizme. Ono što je on otkrio tijekom tih istraživanja, koja su trajala otprilike 20 godina, je znači, to su negdje 20. godine za početak. To je krenulo u 20. godina, završilo negdje u 40. prvenstveno, neslavno razmjerno, prvenstveno radi loših poslovnih odluka. Sama tehnologija je radila, radi dan danas u novijem obliku. Ono što je bitno kod nje je da se razlikuje od ostalih jer je u stanju točno ciljano pogoditi određene patogene organizme. Znači bez da utiče na bilo koje druge. U tom slučaju vi izbjegavate nekakav efekt poput znači, nekakvih reakcija na antibiotike gdje vi imate kompletnu eradikaciju patogena, svih praktički sa kojima to dolazi u kontakt. Vi ovdje znači, ciljano eradicirate samo jednu određenu vrstu patogena organizmu. I to vam otvara vrata za jako puno stvari koje danas ne možete raditi kemijskim putem. Ali Rajf je izvorno se zapravo bavio mikroskopima. Rajf je izvorno bio optičar. I on je razvio mikroskop koji je imao iznimno visoko pojačanje s kojim je mogao ići znači, gledati do razine, do veličine virusa. Nekakvih sljedećih 60 godina nije se ništa novo napravilo. Tek prije nekakvih 10 godina su ponovo napravljene moderne verzije takvih mikroskopa. To znači da on mogao pomoću svojih mikroskopa promatrati kako određena zračenja djeluju na oni mogu to gledati organizme koji su živi, a točno. Ne koji su... Kao što se kod moderne mikroskopi vi imate, znači, vi morate raditi slajdove nekakve bojila koja se koriste u principu vam ubijaju patogene. Tako da vi možete vidjeti nekakve rezultate nakon što je patogen već ubijen. U njegovom slučaju on je mogao uzgajati kulture, znači sa odgovarajućim hranjivom podlogom i temperaturom i pratiti to in vivo, znači kako je mijenjao frekvencije i parametre zračenja, mogao je gledati u kojem trenutku dolazi do reakcije. I na taj način je sasvim empirijski našao određen set frekvencija koje djeluje na određene patogene. A što je danas sa tim njegovim mikroskopima i tim super povećanjima? Kako to da nisu šire proširena? Pa dugo se smatralo da je to neizvedivo. Naime, on je koristio određene fizikalne efekte koji su evo, potvrđeni tek 70-ih i 80-ih ozbiljnije.
Hoću reći ako je tehnologija radila, ako je svako mogao. Tehnologija je radila, međutim, tek je prije nekakvih 10-15 godina u Njemačkoj je napravljeno, znači novija verzija tog mikroskopa. Koliko sam ja upoznat, nije bazirana na Rife-u, ali je korišten isti princip. S time da su moderni mikroskopi naravno i daleko sposobni. Uh-huh. Ti su mikroskopi također pokazivali druge zanimljive fenomene s obzirom da naravno mrtvi virusi i bakterije ne mogu se naravno mijenjati u druge i slično. Međutim, zanimljivo je što na neki način se pokazalo da mnogi patogeni organizmi uspješno mogu izbjegavati fiksne metode koje ubijaju određeni oblik time što se jednostavno pretvore u drugi. To je danas opet negdje na razini polu mitologije i legende, o tome postoje tekstovi liječnika mnogih po internetu i drugdje, međutim, opet nije baš najpoznatija stvar. Pleomorfizam. Ne, radi se o pleomorfizmu, da. Uh-huh. 20-ih, 30-ih godina to je bila vrlo aktualna teorija, uh-huh. znači koja je govorila, ovako pojednostavljeno uh-huh. rečeno, da patogeni organizmi, kada se nalaze u znači, nepovoljnoj okolini, da su naprosto u stanju promijeniti svoju formu. Znači, uh-huh. konkretno oni su tada tvrdili da bakterija, recimo, može promijeniti formu i postati oblik virusa ili oblik mikoplazme i poslije se u drugim uvjetima natrag vratiti u prethodnu formu. Kad prođe opasnost. Da. Međutim, recimo, u zadnjih 15 godina počela su ozbiljnija istraživanja gdje se pokazalo da stvarno nekakav oblik pleomorfizma postoji kod patogena, što dodatno otežava liječenje nekih oboljenja. A što se zbivalo s tom teorijom 20-ih, 30-ih godina? Da li ona bila potvrđena opažajno i kud je poslije nestala? Pa Rife je upravo to potvrđivao i tim oko njega. Rife naime nije radio sam. I oni su znači uspjeli konkretno kod liječenja neoplastičnih oboljenja, znači raka, tumora, su primijetili da mogu izdvojiti određene, kod nekih vrsta, određene vrste virusa ili patogena koji bi nakon toga promijenili formu, nakon izlaganja njegovom uređaju. Promijenili bi formu, promijenili bi frekvenciju i postali bi ponovo nedodirljivi. U tom trenutku je trebalo tražiti drugu formu i onda nju eradicirati, tako da su svi ti protokoli za liječenje neoplazija bili dosta složeni. Jer naprosto čovjek je morao poznavati sve faze promjene nekakvog patogena koji može uzrokovati takvo oboljenje. Dobro, vratit ćemo se malo kasnije na završni onaj nesretni dio priče o Raymondu Rifeu i također o njegovom kolegi kojeg zapravo nije poznavao, Lahovskom. U međuvremenu ćemo pogledati što se to radi na ulicama grada Zagreba ili u njegovim stanovima i kućama. Naime, bio električni uređaj sa svrhom liječenja određenih stanja. Danas su ponovno predmet interesa inovatora i mnogih tehnički potkovanih ljudi. Pa jednog takvog, osim ovog kojeg imamo u studiju, sreli smo i u Zagrebu. Diplomirani inženjer elektrotehnike Milivoj Jelaković u malom laboratoriju u svom zagrebačkom stanu marljivo izrađuje bioelektrične uređaje. U to nesvakidašnje područje elektrotehničke konstrukcije privukli su ga interesi prema medicini i graničnim područjima znanosti. Tako se susreo s radovima pionirskih izumitelja bioelektrične medicine. Konstruktori tih uređaja smatraju da se visokofrekventni odašiljači mogu rabiti za tretiranje različitih bolesti. Neke od teorija ističu da uređaj mogu potaknuti adenozin trifosfat, to jest ATP, energetsko skladište stanice. Izmjereno je da koncentracija ATP-a raste 300-500% pod utjecajem vanjskih polja, čime stanica postane vrlo, vrlo moćna i sposobna da se odupre toksinima i patološkim utjecajima izvana. Za razliku od osporavatelja koji na te teorije odmahuju rukom, konstruktori i istraživači djeluju na praktičnoj razini. Kroz različite pokuse pozorno prate učinke uređaja. Takvi podaci tek bi u budućnosti mogli rasvijetliti mehanizam djelovanja, pod pretpostavkom da se nedvojbeno utvrdi njegova priroda. Milivoj je izgradio širokopojasni odašiljač ruskog inženjera Georgea Lakovskog. Lakovski je od početka radio sa širokim spektrom frekvencija jer je htio potvrditi svoju teoriju prema kojoj se unutar toga spektra nalaze frekvencije svih živih stanica, biljnih, životinskih, ljudskih. Ovo je današnja suvremena verzija oscilatora Georgea Lakovskog koja je vrlo vjerna originalu iz 30. godina s time što su neka tehnička rješenja nebitnog dijela uređaja malo promijenjena, pa on stane u relativno mali, u malu kutiju. On se ima, sastoji se iz tri dijela, uređaj koji proizvodi širokopojasni signal visokog napona, 8 kV,
visokofrekventni transformator koji taj napon diže na nekoliko stotina tisuća volta. Ovo je odašiljački dio, istovjetan njemu je i s druge strane prijemni dio koji služi tome da se postigne rezonantno polje protufaznog smjera, tako da se osoba koja se tretira nalazi točno na mjestu gdje se ta dva polja poništavaju i na to mjesto nastaje neki fizičar je to tu točku nazvao mjesto skalarnog vala. Emitira široki spektar frekvencija od nekoliko stotina kiloherca do desetak i više gigaherca. Ova antena je izrađena upravo zato od niza prstenova, tako da svaki prsten ima svoju ulogu, tako da najmanji prsten u sredini emitira frekvencije od desetak i više gigaherca. Električna komponenta prevladava u ovom slučaju. Da svaka stanica organizma, po teoriji Lakovskoga, prepozna svoju vlastitu titrajnu frekvenciju i apsorbira energiju upravo na onoj frekvenciji koju prepozna kao svoju vlastitu frekvenciju. Patogeni, mikroorganizmi, virusi, otrovi zapravo mijenjaju radnu frekvenciju stanice. I ako se ta radna frekvencija stanice ne vrati u njezino normalno stanje, stanica ugiba. Naravno, odmah se može postaviti pitanje, pa ova će aparatura dati energiju i patogenima, hoće, ali patogenih je puno, puno manji broj nego što je broj stanica okolnog tkiva. Tako da se zapravo pomaže jačem protivniku. Sada uključujem uređaj. Tretirana osoba sjedi u sredini između dvije antene, jer je to najpovoljnije mjesto s obzirom na smjerove polja, a tretman traje oko 15 minuta. Dokumentacija koju su ostavili liječnici, tri talijanska liječnika koji su radili nekoliko decenija sa originalnim uređajima koje je proizveo laboratorij Koliza Lakovskoga, su pokazali da je artritis jedna od bolesti kojom se postižu određena poboljšanja. Budući da ja stanem na četvrtom katu, gospođa je se nije mogla popeti tako visoko bez pomoći i dolazila je na tretmane. Nakon petoga tretmana gospođa se počela penjati bez pomoći, a nakon desetog tretmana dolazila je sama tramvajem. Dobila je 10 kila na težini, dobila je boju, njezina okolina, prijateljice su se čudile, pitale su šta se to događa s tobom, jer je to bilo vrlo brzo. Milivoj radi i na izgradnji uređaja Raymonda Rifea. Sastoji se od cijevi ispunjene plemenitim plinovima i elektrodama, koje tako stvaraju plazmu, pa taj element funkcionira poput antene. Milivoj konstruira upravljačku kutiju koja će modulirati signale kroz frekvenciju kojom će zračiti cijev. Za razliku od uređaja Lakovskog koji zrači širokopojasno, Rifeova cijevo dašilje specifičnu frekvenciju. Rifeove frekvencije su bile direktno proizvedene uređajem, dakle val nosilac određene frekvencije je djelovao na patogene, na maligne stanice i tome slično, na viruse. Dok su novija istraživanja provedena sa moduliranim signalima, također su dala odlične rezultate, tako da se danas mnogi istraživači služe frekvencijama koje padaju u audio spektar. Samo nekolicina proizvođača u stanju je izgraditi cijev s ispravnim svojstvima. Proces izgradnje čuva se kao poslovna tajna, pa se gotova cijev može naručiti. Dakle, ovo je Rifeova cijev, predviđena za emisiju Rifeovih frekvencija, s time što je ovo novija današnja izvedba namijenjena eksperimentatorima u cijelome svijetu, a proizvedena je u Kanadi. Tisuće i tisuće ljudi radi na tim stvarima i sa puno uloženih sredstava u Americi, Japanu, Izraelu. Tako da je to jedan snažan podstrek da i u našim uvjetima, relativno skromnim uvjetima, postoji mogućnost i potreba
da se priključimo tom velikom trendu u današnjem svijetu. Stali smo negdje kod 20-ih, da se opet vratimo u prošlost. Što se događalo sa RAF-om i sa njegovom tehnologijom i kuda, kako i zašto je ona nestala iz vidika krajem 40-ih, 50-ih? Bitno je napomenuti prvo da je nevjerojatno velika količina dezinformacija i skrivljenih informacija prisutna u javnosti. To je zadnjih 20-ak godina tako i tu je zapravo najveći problem sa istraživanjima toga. Koje bi recimo bile ključne dezinformacije vezane uz RAF? Ključne dezinformacije su prvo to da je imao 100% uspjeha kod liječenja nekakvih vrsta raka. Ne, imao je vrlo dobre uspjehe kod liječenja nekih vrsta raka. Također, frekvencije za neke patogene, zna se samo frekvencije konkretno točne za neke vrste patogena, znači ne za sve. Tu je jako veliko područje istraživanja koje se još mora odraditi. Stvar je u tome možda i da su postojale dva kompletno, znači različita uređaja RAIF-a. Znači, jedan je bio namijenjen isključivo za laboratorijski rad i imao je jedan tip konstrukcije i drugi je bio namijenjen kasnije konstrukcije za klinički rad, znači baš za liječenje, koji ima drugi način rada. Fundamentalno. Znači, tu imate već problem što ljudi kad pričaju o RAIF-u, pitanje je o čemu pričaju. Kada se priča o tim zbivanjima, sudski procesi, na internetu se nalaze podaci o nesklonosti određenih pripadnika establishmenta prema tehnologiji i slično. Međutim, sve je to kaotično. Što se tu u stvari zbivalo i kako je RAIF nestao zapravo sa pozornice? Pa to je teško reći. Najviše se danas zna iz sudskih transkripata, jer je tu bilo i nekoliko suđenja. Najviše je zapravo nastao problem u tome što je oko posla. Znači, doneseno je nekoliko loših poslovnih odluka. Također, zbog eto, raznih okolnosti, dioničari su se osjetili u tom trenutku, odnosno investitori, zakinutima i tu su krenuli sudski procesi. To je njih zapravo bacilo na koljena financijski. Uz to je bio veliki problem to što uređaje nisu prodavali, nego su ih isključivo davali na leasing, odnosno iznajmljivali su ih liječnicima. I tu je veliki zapravo problem jer se nije proširila tehnologija. Danas su tek rijetki primjerci nađeni u svijetu, negdje zaboravljeni u nekim starim ordinacijama. Pa u načelu do početka 2001. nije nađen ni jedan komad. Znači, sve se isključivo baziralo na nekakvim glasinama i na nekakvim kvazi povijesnim podacima. Međutim, u to vrijeme je nađeno upravo dva uređaja konkretno, kasnije su nađeni i ostali, napravljen je reverse engineering. Ja sam u to vrijeme već surađivao sa tom skupinom koja je to tada radila, tako da sam razmjerno brzo imao nekakav uvid u to što je realno, što su samo glasine. Nažalost, danas je prošlo nekakvih 13 godina, još uvijek je sve to prepuno glasine i ljudi svašta prodaju, mislim, pod RAIF. Na kraju kraja ne bi to ni trebali prodavati. No, evo, na vašim stranicama, a i sada ćemo ih i pogledati, postoje snimke vašeg reverzibilnog uređaja RAIF-ove cijevi koje smo vidjeli u ovom prilogu, a pogledat ćemo još jednom. Što točno predstavlja taj uređaj, ta jedna cijev vakumska i što bi se s njom uopće trebalo raditi i na koji način? S obzirom da, koliko sam shvatio, tu se samo struja troši. Da, ovo je varijacija povijesnog uređaja, znači baš kliničkog povijesnog uređaja. On je samo malo modificiran, moderniziran je malo. Signal je kompletno identičan kao i povijesni uređaj. Oni su konkretno znači našli način da miješaju više frekvencija na način da dobiju znači signal koji na odgovarajući način može ubijati patogene i koji na odgovarajući način može napraviti uopće transfer energije od te plazmine cijevi prema živim stanicama. Ključni dio RAIF uređaja je upravo ta plazma antena, danas se to i zovu plazma antene i postoji čitava grana elektrotehnike i znanosti koja se bavi tome. To je ova plavičasta svjetlost koju vidimo. Ovo je ljubičasta konkretno i to je svjetlost, ovo je neon. Znači, ovisnosti o plinu kojim je punjeno, plemeniti su sve plinovi, dobijate različite boje. Same boje po sebi nemaju nekakvog uticaja. Međutim, problem kod RAIF-a je uvijek bio i ostao što se ne zna točno mehanizam kako to radi. Nije toliki problem dokazati da to radi. Problem je objasniti zašto to radi tako kako radi. Tako da imate više teorija od toga da je moguće zarezonirati, naći rezonantnu frekvenciju DNA i na taj način je razrušiti, znači oštetiti. Imate teoriju da se radi o znači mehaničkom
mehaničkom stresu stanice, znači konkretno govorimo o nekakvim jednostaničnim organizmima, o patogenima. Tako da zapravo nemate neki konkretni mehanizam za koje možemo biti siguran da je stvarno stoji iza tog efekta. I tu vam je najveći problem. Jer znanost danas zahtijeva da vi nešto i objasnite. Zašto radi tako kako radi. I to je jedan razlog zašto se takve tehnologije, zašto se ne čuje šire za njih. Međutim, 50. godina je Rife imao još jedan, recimo, revival, da tako kažemo, sa jednim inženjerom koji se zvao John Crane. Oni su opet tu pokušali nešto pokrenuti nakon tog debakla iz 40-ih. Što se dogodilo s tim strojevima? Dogodila se jedna zanimljiva stvar. Naime, 30. godina Rife, kako sam nije bio elektroničar, trebala mu je pomoć inženjera da bi napravio klinički uređaj. Klinički uređaj napravio izvjesni Philip Hoyland. Međutim, stvar je u tome da je malo koristio drugačije principe aplikacije koje čak je Rife poslije priznao da mu nisu jasne. Makar su se pokazale daleko efikasnije. I tu je nastao problem u 50-ima. Rife je ostao bez izvora sredstava. Znači, nije mogao dalje raditi normalna istraživanja i bio je osuđen na to da koristi vrlo jeftinu opremu. I on je iz tih razloga, i zbog nerazumijevanja te modificirane verzije, načina rada modificirane verzije njegovog uređaja, on je bio prisiljen koristiti jeftine komponente, spustiti se, znači, frekvencije u audio spektar. Originalne frekvencije, znači originalni val nosioc se kretao u rasponu 2 do 5 MHz. Znači, tu govorimo o redu veličine iznad. U ovom prilogu vidjeli smo spomen jednog, u stvari, Francuza ruskog podrijetla, Georges Lakovskog. Njegov uređaj je bio malo drugačiji. On je po prilici krenuo u slično vrijeme kad je Rife samo potpuno neovisno u njemu, slično područje, potpuno drugi princip i drugačiji oblik uređaja. Tko je on bio, dokud je on stigao i što se dogodilo sa njegovim uređajima? Točno. Doktor Georges Lakovski je bio liječnik, tako da je imao malo ipak bolju osnovu. I ovo nije njegov prvi uređaj, znači taj multivalni oscilator Lakovskog. MVO, skraćeno. MVO. On je, ovo je nekakva, što je tu pokazano, to su zadnje iteracije uređaja. Znači, raniji uređaje su bili bitno drugačiji, ali je čovjek krenuo u tom pravcu istraživanja, znači razumijevanja što se događa sa stanicama kad se izlažu širokopojasnom signalu. Ono što je on otkrio je to da se stanice mogu često revitalizirati. Upravo, znači, utjecajem na rad adenozin trifosfat pumpe. Međutim, ono što je još zanimljivije je da je njegov princip rada potpuno obratan od načina kako je radio Rife. Rife je najme išao na preciznost i na točno određene selektirane patogene koje je tretirao, odnosno eradicirao, a Lakovski je imao pristup, takozvani pristup sačmarice. Znači, on je stvarao vrlo širokopojasni signal, snažni, oscilirajući, i od nekakvog raspona dole od 700 kHz, gore do preko 10 GHz. I naprosto je davao svakoj stanici da si sama nađe frekvenciju na kojoj može uzeti neku količinu energije. Znači, potpuno su dva različita pristupa. Dok je jedan išao na preciznost, drugi je išao, ono, idemo sve pokriti, pa šta uspije. A što se dogodilo sa tehnologijom Georgea Lakovskog kasnije? Ona isto nekako... Ona se naprosto izgubila. Ona nije, s financijske strane, nije bio nikakav problem. Ona je dosta i testirana. Dosta je u Americi, na Mayo Clinici je uspješno testirana. Problem je u tome isto što je Lakovski umro 40-ih i naprosto nije imao ko nastaviti istraživanje. I naprosto se izgubio nekakav kontinuitet. Sami ti multivalni oscilatori su se proizvodili i prodavali u Francuskoj, nešto je prodano u Italiji, još u 50. i 60. Isti se problem dogodio koji s Rifom. Znači, vi imate tu jako veliki broj glasina, jako veliki broj špekulacija neutemeljenih i to se razriješilo tek evo prije nekoliko godina. Kad je gospodin Dupuy, jedan Francuz, uspio naći jedan od funkcionalnih uređaja i onda su još dva inženjera, jedan Talijan, jedan Belgijanac, Tony Kerselaers i Bruno Sacco, su napravili reverse engineering, vrlo ozbiljnu studiju. Vi ste u svom laboratoriju također napravili jedan pokušaj reverzibilnog inženjeringa, pretpostavljamo, kroz komunikaciju sa tim Talijanima. Na koji način ste to radili i je li to doista uređaj Georgea Lakovskog, ovo što vidimo? Ovo je identična kopija uređaja Georgea Lakovskog. Ja moram priznati se, moj uređaj malo razlikuje od gospodina Jelakovića. Nešto je veći, snažniji, odnosno on je baš kopija originalnog uređaja.
I koristio sam specifikacije i u komunikaciji s Brunom i Stonijem sam koristio specifikacije naprosto da mogu rekonstruirati šta je točno originalno i korišteno u to vrijeme, znači 20-30, odnosno 30-40-50. Koji su bili dometi tih bioelektričnih medicinskih uređaja? Drugim riječima, o kojim se tipovima poremeća ili bolesti radi? Zašto bi oni, recimo, bili efikasni kada bi bili u široj upotrebi? I ovaj vaš koji imate u laboratoriju i od gospodina. Ako povijesno gledano, Lakovski je koristio MVO prvenstveno za liječenje degenerativnih oboljenja, odnosno u ovom slučaju raka, tumora, odnosno neoplastičnih oboljenja. Tu je on imao iznimno dobre rezultate. S time da je on sam priznao, i to se može pročitati u istraživanjima, da to nije panacea i nije, ne može biti panacea. Većini ljudi je pomoglo na neki način, određenom dijelu postotku jako, jako malo je pomoglo. Znači, premalo tu još postoji razumijevanja koji je zapravo mehanizam kako to radi. Koliko sam primijetio, uvijek se spominje artritis kada se spominju te cijevi, rajfove i slično. Očigledno je to jedna od glavnih meta bila tijekom te kratke povijesti. Artritis je jedna od autoimunih bolesti i ona možda danas i zahvaća vrlo veliki, tako je bilo i onda, postotak populacije. On sam se mogu se drastično smanjiti simptomi toga. Sama autoimuna bolest se ovim putem neće izliječiti. Barem ja nemam takva iskustva. Dobro, evo danas je na nekim mjestima u svijetu i kroz rad nekih uvijek upornih pojedinaca, tehnologija Raymonda Rifea pionira i pravog začetnika tog specifičnog vida elektroterapije o kojem je danas riječ i srodnih uređaja, naravno od drugih izumitelja, ponovno ispituje i ponovno testira. Internet pak omogućuje svakome da može pratiti čak i tijek eksperimenata, a naravno i porazgovarati s tim ljudima. Upoznajte Antonija Hollanda, dirigenta i doktora glazbene kulture na koleđu Skidmore u Saratoga Springsu u američkoj saveznoj državi New York. Život mu se promijenio kada je saznao za bioelektrični uređaj američkog inženjera Royala Raymonda Rifea koji je nastao tijekom 1930-ih. Fascinirala ga je tvrdnja da je uređaj mogao odašiljanjem radiofrekvencije uništavati mikroorganizme. Tako je uspostavio kontakt s izumiteljem Jamesom Barreom koji danas izrađuje uređaje po Rifeovim zamislima. Dr. Barre's device is a special type of radio frequency transmitter that utilizes amplitude modulated signals. What that means is if the wave has a certain height or size, the size of that wave will be changed in time very rapidly, so we are modulating the amplitude. But he had a very unique approach to amplitude modulation. He modulates the amplitude so much, more than any radio engineer would modulate it, to the point where the signal actually shuts off briefly. And the net result is he gets a series of pulses of radio frequency. So RF pulses, and it turns out that the biological effects of caused by Dr. Barre's device seem to be very much connected to these pulses caused by this overmodulation. Uređaj odašilje frekvenciju od 27 MHz. Unutar te frekvencije utiskuju se različiti niskofrekventni signali. Budući da je Antoni bio stručnjak za sintetičke tonove, s uređajem je spojio generator frekvencija kako bi mogao manipulirati s utisnutim signalima. So if I send in 440 Hz or 440 vibrations per second, the signal of the radio frequency carrier, the 27.12 MHz carrier, will be modulated up and down 440 times a second. So this is how the operator of Dr. Barre's device has some control over it. And it turns out that the frequencies that I select to put into his transmitter very much control the final output that come out of the antenna. I should mention the antenna for this device is a very special antenna. It's a glass sphere. It's partially evacuated. And then it's backfilled or filled with a little bit of helium gas. And what happens is the pulsing radio frequencies are sent into this sphere and they cause the helium gas to light up in like a fluorescent light, really. And when helium gas is electrified, it's called a plasma. And when you have a glass ball,
with a plasma that is pulsing inside of it, it acts like a special type of radio transmitter. Antoniju je trebalo 15 mjeseci intenzivnih pokusa da pronađe pravi splet frekvencija koje dovode do uništenja mikroorganizama. And one day, to my great surprise and delight, when I added the 11th harmonic of the original frequency, the blepharisma just shattered under the microscope like a crystal glass. It was unbelievable. And later I showed it to many of my colleagues in the biology department, where I'm a professor. I'm a music professor, and I went to the biology department and I said, look at this video. And they all said the same thing. We have never seen anything like that. That's incredible. The way the organism literally shatters from one end to the other and breaks up into many, many small pieces and is destroyed, basically. Upoznajte doktora Jonathana Brodya, jednog od vodećih istraživača raka. Prije svoje medicinske karijere bio je student glazbene kulture. 19 godina poslije ponovno se sreo sa svojim starim profesorom glazbe Antonijem Hollandom. Antoni mu je pokazao snimke pokusa na kojima uništava mikroorganizme s Rifeovim uređajem. Brodya je to toliko zainteresiralo, pa je predložio da pokušaju uništiti stanice raka u laboratoriju sveučilišta Thomas Jefferson u Filadelfiji. And one night in the lab, Dr. Brody phoned me very, very late, and he said, we did a double analysis, two separate lab experts, and he was one of them, actually. He himself personally counted the cells in this leukemia experiment, and the other person who counted had two doctorate, and he said, you are killing at least, on average, 25-30% of the leukemia cells using your electric fields. And he told me the next day when we got together, he said, first of all, he said, this is impossible. It's not in any of the literature. It can't be done. So I don't know how it can be. I don't know what you're doing, but it's impossible. And it's so impossible that even if you could do it again and again and again, six more times with five different types of cancer cells, and every time you killed 30%, he said, I don't know if we could publish it because nobody would believe it in my field. There's nothing like it. If you were a large pharmaceutical company and you spent millions of dollars developing a new drug to kill leukemia cells, and you found out you were killing 25-30%, it's a major home run. It's a huge victory for the pharmaceutical company, but we didn't use any drugs or any radiation. It was all done with Dr. Baer's device. I was convinced this has to get out to the world. People have to know we can kill. We've have data saying that between 30 and 60, up to 60% of leukemia cells were being killed. And on top of that, we were slowing their growth rate by another 20%. So we can slow it down. We can kill a huge percentage. And those were just preliminary tests. No, koji mehanizam uzrokuje takvo uništenje mikroorganizama? Članci iz ovoga područja tek se odnedavno objavljuju u znanstvenim časopisima. Postoji nekoliko teorija. Our team, which includes a professor Gerard Dubost of France, who's an expert in the effects of electromagnetic fields on biological organisms. He has many published papers, and he's also an expert in plasma, so he's been tremendously helpful in the papers we have written. And actually, his calculations show what's happening is the frequencies that we're sending into the cancer cells are actually matching the precise length of these tiny tubules. These microtubules have a certain length, and that can be measured under the microscope. And that means that if you can impose a wave that fits exactly along the length of that tiny little microtubule, and you can maintain that wave for a certain amount of time, vibration will get larger and larger, and eventually the tube will be broken. Dr. Brody planirao je napisati znanstveni članak o tom revolucionarnom otkriću, no brinule su ga potencijalne kritike kolega iz znanstvene zajednice. Ako bi podaci pokazali bilo kakvu grešku,
Bio bi to kraj njegove karijere. Neprestano je odlagao objavljivanje zahtijevajući nove pokuse. No Anthony je uložio mjesece vlastitog vremena i novca, pa je odlučio okrenuti novi list. Osnovao je neprofitnu organizaciju Novo Biotronics. Here's a little picture of leukemia cells. And you start off with three leukemia cells, and over the course of time, two of the cells are completely shattered into tiny fragments. Now, when people start seeing that kind of thing, then they realize, yeah, this is real. This actually works, but we need help. So we started a company. I put the data up on the website, and we are appealing to the public for financial assistance. And in fact, right now, we are running an online fundraiser through a company called Indiegogo. And if you go to Indiegogo and you search under Stop the Suffering of Children, that's what we're calling our fundraiser. Help us stop the suffering of children with cancer. If we can raise about $27,000 US, we will be able to buy the key components of equipment needed to get back to our cancer research. One of our goals is that this next round of cancer research will lead to a formal publication in an official peer-reviewed cancer journal where, let's say, scientists who are a little bit more brave are willing to put their reputation on the line because they're going to see firsthand we can destroy cancer cells. Ovo je bio jedan mali pogled na druge dijelove svijeta gdje također se rade razni pokušaj obnavljanja uređaja koje se bave bioelektričnom medicinom. Kako je uopće generalno govoreći stanje u svijetu? Čuli smo u nekim prilozima, recimo onom prije da danas mnogi po svijetu to rade na razini entuzijazma. Potom su spominjale neke države kao Japan i Njemačka gdje su i neke kompanije ušle u ta područja. Naravno da je uvijek jednu ideju, jednu tehnologiju od njenog građanja, testiranja pa dovođenja u tržište i u svijest uopće ljudi, liječnika, to je dugi proces. Koliko se danas daleko stiglo, da li se uopće ovi uređaji unapređuju ili se radi u njihovom izvornom obliku? Ovako, James i Anthony su napravili, mislim da su najdalje otišli u tom istraživanju, naprosto zato što su u tome već 20 godina, pogotovo dr. Baer. Problem je upravo sa konotacijama cijele te priče. Naime, danas se nama, većina medicine se znači zasniva na upotrebi nekakvih farmakoloških pripravaka. Onog trenutka kada vi to možete zamijeniti sa nekakvim elektromagnetnim zračenjem ili električnim signalom, vi dolazite u situaciju gdje vam se troškovi liječenja enormno smanjuju. Znači, vi nemate više trošenja tolikog lijekova, odnosno kemijskih sredstava, a većina tih uređaja nema praktički potrošnih dijelova. I tu mislim da ne moram ni reći koliko znači, se utječe na profit velikih farmaceutskih kompanija. I tu je nastao najveći problem, znači još i sa FDA-em 50-ih, znači američkom administracijom za hranu i lijekove. Naprosto njima ne odgovara takav nekakav razvoj. Spomenuli ste hranu, ljudi obično su usmjereni na da, ljudi su obično kompanije usmjereni koje proizvode na lijekove, međutim hrana također je jedna to je industrija stvar, koja većinom se ovi uređaje uvijek spomenu i takvog tipa uređaja je spominju u kontekstu medicine. Međutim, u kontekstu humane medicine. Međutim, ono gdje se puno manje spominju, a gdje su također je, po mojem mišljenju, je daleko veća upotrebljivost, je veterinarska medicina, odnosno medicina, znači održavanje zdravlja životinja, uzgojnih životinja, odnosno životinja za proizvodnju hrane. To vam izravno znači se može koristiti da se naprosto iz prehrambenog lanca izbace antibiotici. I tu mi govorimo o samo jednoj tehnologiji. Mi tu možemo govoriti o Lakovskom koje također utječe znači, na opće poboljšanje tonusa i na opće poboljšanje zdravstvenog statusa životinja, isto koliko i ljudi. I tu je jako bitno upravo to što se ne radi o placebo efektu, vi te iste efekte možete uredno i izmjeriti u biokemijskom laboratoriju i potvrditi sa radom sa životinjama. Tu nema nikakve razlike. Pa i sam George Lakovski, ako sam dobro shvatio, je eksperimentirao sa liječenjem tumora na biljkama, što je zapravo krenuo najbolji dokumentirani dio njegovog rada. On je originalno krenuo sa liječenjem biljaka i to su bili pasivni sistemi te zavjenice Lakovskog. To je bio jedan prsten ugođen otprilike na dvometarsko područje.
I tu se pokazalo da stvarno masa biljaka prvo brže raste i zdravije su. Masa biljaka koja je imala, konkretno on je radio s geranijem, tumor, tumor se povukao, znači prirodnim putem. Ja moram ovak čisto spomenuti kao kuriozum, mi dok smo testirali taj veliki MVO, biljke, recimo u krugu od nekakvih 5 do 10 metara su jako izričito reagirale na takvo polje. Čak recimo i ljudi, ja mogu reći recimo u svom slučaju, da li je placebo ili ne, ne znam, ali igrom slučaja, budući da sam bio prisiljen više sati biti uz uključen uređaj, normalni tretmani su vam povijesno trajali 15-20 minuta, poslije toga sam imao nekakvih skoro 72 sata bez sna, praktički bez hrane, kompletno puna energije. Nakon toga se plati cijena. Ali je činjenica da takvi uređaji... Ne treba ni pritjerivati. Ne, apsolutno ne. Drugim riječima možemo sumirati da je između 1950. i 1980. ta tehnologija zamrla, potom se počela ponovno buditi. Dr. James Baer, kojeg ste spomenuli, je negdje krajem 90-ih napisao i niz knjiga koje se mogu pronaći. Danas, u zadnjih 10 godina, nove metode, aplikacije, modernizacija i patenti zbivaju li se, u kojoj mjeri, u kojim smjerovima i s koliko optimizma od strane onih koji to rade da će možda tehnologija dobiti malo više pažnje? Pa stvar nije u pažnji kod tehnologije. Znači, tehnologija može doći u centar pažnje ako ne postoji financijski interes da se ona izgura. To se naprosto neće dogoditi. Mislim, čisto kao primjer, početkom 90-ih je istraživački tim Medicinskog univerziteta Alberta Einsteina u New Yorku je već onda prezentirao metodu liječenja AIDS-a i virusnih oboljenja, znači elektrifikacijom krvi. Oni su imali iznimno dobre rezultate. To je potvrđeno. Oni su 2 godine kasnije dobili patent. Prošlo je 20 godina, mi i dalje koristimo i dalje istu kemiju. Znači, nemamo i dalje te uređaje i tehnologije na dispoziciji. Znači, nije problem tehnologije, problem je ulaganja i problem je interesa. No, međutim, današnje vrijeme omogućava nešto što na prethodna desetljeća nisu. Zahvaljujući internetu, svi ti što znanstvenici, što entuzijasti, što amateri, što inovatori mogu se povezivati. Prije su ih ipak dijelili neznanje jednih od drugima da postoje uopće ocean i kopno. Danas se na neki način informacije naravno brzo šire. U kojoj mjeri se zbiva ta komunikacija po svijetu, na koliko mjesta i s koliko rezultata i gdje se danas uopće tako uređaj radi? Komunikacija je izrazito intenzivna. Problem s takvom komunikacijom je što previše ljudi učestvuju u toj komunikaciji koja apsolutno nemaju nikakvo predznanje da bi bili sposobni. I naprosto se događa situacija da je jako teško isfiltrirati pouzdane informacije iz nekakve mase informacija koja se dnevno prezentira. To je klasični problem interneta. To je klasični problem interneta, ali pogotovo problem sa ovim tehnologijama gdje je jako puno toga špekulativno. Znači, i povijesno se masa stvari ne zna. Ovo što je sad, znači, pronađeno povijesno, što se i repliciralo. Opet se vraćamo na isto. Ja sam nedavno vidio na jednom mjestu na internetu, ljudima se prezentira, nisam ja konkretno, ali čovjek je prezentirao, ovo je povijesna tehnologija, ljudi ne žele znati. Ne, ja vjerujem da je ovo tu, ja sam tu pročitao. To je do ljudi. Također, znači nisu ni samo interesi, naprosto je previše glasova. Dakle, uvijek treba naći put kroz kaos. U svakom slučaju, do neke sljedeće prilike pratit ćemo kako se ovo područje odvija. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam na pažnji. Evo, iz priče o bioelektričnoj medicini izranja naravno jedan drugačiji pogled na ljude kao električna, elektromagnetska, frekventna bića, a i život sam naravno povezan je s elektricitetom na mnogo načina, puno više nego što ponekad razmišljamo. I tako da se nakon pola stoljeća danas opet otvaraju vrata u tom smjeru istraživanja koji pokazuje da do cilja, bez obzira bio on zdravlje ili nešto drugo, uvijek vodi više putova. Neki su u tom trenutku nekom prihvaćeni ili prohodni, a kroz druge pak tek treba raskrčiti put. Do tada, laku noć.